U splitskom Velom Varošu pokraj samostana služavki Malog Isusa u nedjelju 21. lipnja 2020. godine otvoren je novi centar za život u druge Hrvatska za život inicijative 40 dana za život. Samim time Split je uz još 35 hrvatskih gradova dobio svoj centar za život, te će centar osim kao uredski prostor služiti kao savjetodavno mjesto za trudnice u vezi informiranja o trudnoći, nerođenom djetetu, porodu, kao pomoć osobama koje pate od postabortivnog sindroma te bračnim parovima koji imaju problema s plodnošću. Centar za život otvoren je i blagoslovljen nakon svete mise koja je proslavljena u crkvi Svetog križa u Velom Varošu. Svečanu euharistiju predvodio je župnik župe uznesenja Marina na Bilicama pokraj Šibenika fra Lazar Perica, a nakon svete mise kroz povorku vjernici su se uputili prema novom centru za život. Jako smo Bogu zahvalni što smo uspjeli danas službeno otvoriti i blagosloviti ovaj centar za život u gradu Splitu, jer kao udruga Hrvatska za život djelujemo u čak 35 hrvatskih gradova i vidjeli smo da je jako, jako potrebno hrvatskom narodu služiti i na ovakav način, da imamo u određenim gradovima savjetovalište za trudnice ili centar za život u kojem možemo primati ljude koji su u teškim ranama pobačaja, one supružnike koji žele imati djecu, a ne mogu imati djecu, želimo im biti nada i utjeha, jer naši programi, primjerice Vikend srca Marina, je urodio velikim rezultatima i upravo su supružnici dobili dijete nakon tih naših programa. Isto tako ovaj prostor će služiti i za razvijanje teologije tijela, širenje lijepe vijesti o prebračnoj i bračnoj čistoći mladima. Želimo upravo poručiti mladima da su oni stupovi društva. Ja sam danas bio na jednoj svetoj misi na kojoj je bila prekrasna svečanost, jer je bila riječ o prvopričesnicima, i poručio sam roditeljima i okupljenim vjernicima da su oni zlatna generacija naše Hrvatske, da oni, ja se nadam, ja vjerujem, neće ni pomisliti na pobačaj, već će biti generacija za život. Mi smo ova prijelazna generacija i trebamo im dati sve što smo spoznali, sve što smo primili od Gospodina, i da izgradimo kulturu života i da kultura života pobjedi u hrvatskom narodu. Družba sestara služavki Malog Isusa, koje djeluju u gradu Splitu, ustupile su prostor udruzi Hrvatska za život. I sretna sam doista, jako uzbuđena i radosna što smo mogli kao sestre pod naš krov dati ovaj prostor da bi centar mogao zaživjeti ovdje. Inače, u našoj naravi same družbe kao služavke Malog Isusa je pomoć upravo tim malenima i nemoćnima, pa ja se nadam i vjerujem da ćemo s pomoć Božju na taj način pridonijeti, koliko molitvom, toliko potporom i druženjem, pomoći na bilo koji način, da bi doista ovaj centar za život zaživio u ovome našem i samostanu i gradu. Fra Lazar Perica nam je istaknuo da je ovaj centar dragocjeni projekt za grad Split. Mislim da bi ovakav centar, kao što je otvoren u Splitu, mogao biti u svakom gradu, puno manjem od Splita. Znači, evo, uopće je smiješno govoriti kolike su potrebe u samome gradu Splitu, i smatram da je ovo iznimno dragocjen projekt. Prije svega je velika stvar što je prepoznato na jednoj široj razini i što će jedna predivna udruga, a to je građanska udruga 40 dana za život, koja se već etablirala recimo u društvu, poznata je, koja čini toliko lijepih dobrih djela, da će imati ipak jedan svoj prostor u kojem će se moći obratiti svi oni koji su, evo recimo, u potrebi, vezanima za samu trudnoću, za život, za osobe koje razmišljaju o mogućem, evo nažalost, pobačaju, ili općenito za osobe koje se nalaze u velikim životnim problemima. Recimo, imate osoba koje imaju po nekoliko djece, boje se za životnu egzistenciju, takve osobe se često nađu u problemima po pitanju života. Pa evo, smatram da je ovo ne samo hvale vrijedno, nego je nužno. Želim reći da kao svećenik često dolazim u mogućnost susreta s ljudima koji su ranjeni grijehom pobačaja. Recimo, ispovijedate osobe koji po 30-40 godina nose to u sebi, bilo muškarce, bilo žene, i one su potrebne ne samo svećenika kao duhovnika, iznimno je potrebna ispovjed, ona je start, s njom se počne, nego su potrebni, evo, i psihološke pomoći, potrebni su i susreta međusobnih sa osobama koji su prošli slična iskustva, i zato smatram da su ovakvi prostori itekako dragocjeni, da te osobe vide da nisu same i da ne nose cijeli život, rekao bi, to breme.
da se nauče suočiti sa svojom prošlošću, da gledaju u budućnost, da im nije nelagodno kad recimo svećenik ili neko drugi govori o tom problemu. Naravno, tu su njihovi ožiljci, rane koje bole, međutim, ako se okrenu životu, te osobe budu, rekao bi u duhovnom smislu, najplodonosnije u ovom radu koji je neophodan, o koje nas poziva sam Krist, jer bez života ništa nema smisla. Koordinatorica inicijative 40 dana za život za Dalmaciju Marija Šošić imaće funkciju koordinatorice i voditeljice Centra za život u Splitu. Ja ću biti u funkciji koordinatora, odnosno voditeljice centra, međutim, osim mene u ovom prostoru djelovat će jako puno naših suradnika, volontera, stručnjaka na području kojem će savjetovati trudnice, znači psiholozi, psihoterapeuti, psihijatri, ginekolozi, svećenici i razni volonteri koji će ovdje održavati osim savjetovanja trudnica i osim našeg ureda inicijative. Ovdje će biti jako puno radionica i dječjih i radionica za odrasle koje će biti edukativnog karaktera upravo na temu života. Prije 2 godine kad je otvoren Centar za život, prvi u Hrvatskoj u Zagrebu, i slijedom toga se počela posve širiti naša udruga. Imamo jako puno programa i ukazala se potreba da se ovakav Centar za život otvori u Splitu. 2 godine smo tražili prikladan prostor za naše djelovanje i evo Božjom providnošću, zahvaljujući časnim sestrama, služavkama Malog Isusa koji su nam ustupili ovaj predivan prostor u Varošu, sada smo mogli taj predivan projekt i realizirati. Centar će biti otvoren od 9 do 17 sati, ali prema postulatima udruge ne postoji radno vrijeme. Biće dostupni u bilo kojem dijelu dana i noći kako bi pomogli ljudima u kriznim situacijama. Sve kontaktne informacije možete pronaći na njihovom webu www.hrvatskazazivot.com i na Facebook stranici 40 dana za život Split. Kroz ove medije posjetitelji u svakom trenutku mogu znati koja se radionica održava u Centru za život, kako se mogu priključiti te kada će se održavati izvanredni susreti, samosusreti i samorazgovori u novootvorenom centru u Splitu.